evo, pozdravio bih vas tu u društvu Branka, kojeg ne treba zapravo predstavljati, koji je potpredsjednik Zagrebačke organizacije i mislim da je dobro da se nekako širi vidljivost naše organizacije u svakom pogledu, našeg agilnog zastupnika u skupštini, Renata Peteka, te u temi koja zapravo predstavlja jedan doprinos ili nastojanje SDP-a da djeluje u pogledu upravo razvoja nekih stvari koje su za građane svakako, a to je vezi i sa smrtnošću u koroni, silno važno. Dakle, Zagrebačko groblje je svakako primjer nečeg što je i kulturna vrijednost i arhitekturalna vrijednost, svakako je vrijednost za sve one čiji najmiliji počivaju ovdje i nama je interes da upravo za građane na neki način zaštitimo taj prostor koji je inače proglašen sedmim najugroženijim prostorom po mjerilu Europe Nostre, odnosno Instituta Europske investicijske banke. I u tom pogledu želimo, zajedno možemo pokazati nešto što je silno važno, iako možda u ovom pogledu biti danas ovdje i nije najsretnija okolnost. Dakle, u tom pogledu želimo djelovati proaktivno, želimo da građani osjete naše aktivnosti. Poslali smo prijedlog odluke kojim se mijenjaju zapravo određeni sadržaj koji se ovdje mogu uvrštavati. U ovoj situaciji kada groblju slijedi na neki način obnova i nakon potresa, kada su i neki projekti koji traju, smatramo da je važno zaštititi, da se ne dogodi ništa što bi podsjećalo na neke netransparentnosti iz nekih prošlih. Prijedlog na sjednicu Gradske skupštine u siječnju da se dodatno sačuva vrijednost Mirogoja. On ima veliku vrijednost kulturnu za grad Zagreb, posebno dakle, za sve nas koji imamo naše bližnje koji ovdje počivaju, ali to je i druga lokacija u gradu Zagrebu po interesu turista koji dolaze u grad. Dakle, želimo u prvom koraku zaštititi svo ona kulturna dobra koja su ovdje zaštićena, posebno zakonom, a mi to možemo dodatno odlukom o grobljima, a potom će se SDP pozabaviti i obnovom Mirogoja kao jedne značajne kulturne vrijednosti grada Zagreba. Dakle, prvo želimo sve dodatne sadržaje regulirati kako oni nastaju. Želimo regulirati kako dolazi do bilo kakvih promjena, eventualno ili ideja koje bi se ovdje željele realizirati, a snažno želimo poduprijeti i obnovu arkada i obnovu cjelokupnog ovog prostora koji je pod posebnom zaštitom Ministarstva kulture. Crkve Krista Kralja, koja bi se i prva trebala početi renovirati, želimo da to bude u skladu sa najvišim standardima, da se sačuva upravo ona izvorna vrijednost kojom se divimo svi mi koji dolazimo ovdje, a i turisti koje sam spomenuo u proteklih stotinu godina. Stoga je prvi korak naše inicijative na razini Gradske skupštine sačuvati sve postojeće, a u drugim koracima ćemo se vezati i na druga groblja koja postoje u gradu Zagrebu, ali i na obnovu, posebno groblja Mirogoj. U tom kontekstu želimo svim umjetnicima koji su ovdje sudjelovali, jer ovo je kao jedan muzej na otvorenom, ovo je praktički jedna galerija sa jako puno sadržaja koje privlače sve nas koji volimo grada Zagreb, a Mirogoj se smatra jednim od ljepših mjesta i najznačajnijih unikatne ostavštine Hermana Bolea.